Lijep pozdrav, dragi gledateljice gledatelji. Evo nas još u jednoj klopci a kako posljednjih par emisija želimo biti u skladu sa nekim tempom koji zadaju ostali mediji. Današnja emisija je prilično goruća i aktualna, a samim time bit će i zanimljiva pošto su večerašnji gosti također vrlo bliski sa samom temom. Inače, riječ je o jednom, jedno, tri riječi koje zapravo mediji koriste da bi prezentirali jednu te istu stvar. Vidjet ćemo zašto koriste baš te tri riječi. Vidjet ćemo u biti iz svih mogućih kuteva gledišta zašto da ili ne za imigrante, azilante i izbjeglice, odnosno ili izbjeglice, vidjet ćemo naravno o čemu se to zapravo radi. Iz tog razloga smo i doveli goste koji imaju što za reći. S nama je večeras tako gospodin Damir Princip. Dobro večer. Dobro večer. E, vojni ekspert, vidjet ćemo malo kasnije o čemu se zapravo radi. Gospodin Bernard Karakaš. Dobro, Dobro večer. večer. E, vanjska politika večernjeg lista gospodin Robert Špehar, dobro večer. večer. Udruga Hrvata u Njemačkoj je Velebit, također isto kuta gledišta će biti zanimljivih, zanimljivog sadržaja, zanimljivih dogodovština i priča. I gospodin Hasan Hajdar Dijab, dobro večer. Dobar. Ratni reporter večernjeg lista, iz, baš iz ovih područja koja su nama večeras i ovih dana posebno interesantna. A prije nego što krenemo u samu temu, pogledat ćemo ovu već klasičnu anketu, odnosno reportažu. ne tako davno i Hrvatska je bila u njihovoj koži. Stotine djece, tisuće ljudi bježe od građanskog rata u Siriji. Na svom putu prema željenoj destinaciji riskiraju sve, pa i vlastite živote. Jako teška situacija. Jako teška situacija za te ljude, i za djecu, i za sve, Strašno. Srbija i Makedonija ovih se dana tako suočavaju s pravom humanitarnom katastrofom. Prema nekim procjenama u Srbiju od početka godine dnevno ulazi 2000 izbjeglica iz Sirije, Afganistana, Somalije, Eritreje i drugih ugroženih područja. Scene su strašne, a države nisu spremne nositi se s pritiskom ljudi koji bježe od terora. Vrlo je moguće da migranti put do Šengena potraže i preko Hrvatske. Centar za socijalnu skrb već ima naputak Ministarstva socijal politike i mladih sa jasno razređenim protokolom o obvezama i postupanju u slučaju nekog većeg vala azilanata. Ja vjerujem da mi na osnovu našeg iskustva iz domovinskog rata i velikog broja prognanika i izbjeglica, konkretno mi u Slavonskom brodu i bili smo prognani i izbjeglice, imali smo razmještenu i djecu i mlade i stare, a i sami smo e, prihvaćali veliki broj e, izbjeglica i prognanika i mislim da će i ovaj put, ako do potrebe dođe, e, naši ljudi prepoznati potrebe i reagirati adekvatno. Ima treba pomoći svakom pogledu. A sad puno ih je, ne znam. što su našega brođana ubili, ja to iz Sirije ne nikoga postavili ni djecu, ni nikoga. Ja ne znam, ja njih nima ne I mi smo iz Bosne bježali vam za Hrvatsku, pa u Njemačku, pa svakdje. Nego smo mogli stigm tamo. A i oni su jadni, bijedi, ne ima ni Ima na je Rusak na sebi šta. Djeca. Kuda? Treba im spasti. Ljudi koji su izbjegli iz zemlje bilo zbog rata, političkih uvjerenja ili u potrazi za poslom, boljim životom, nisu prijetnja zajednici. No ono što zabrinjava Europu je su borci teroristi koji odlaze u tuđe ratove. Blizu je hrvatske granice Gornja Mauča. Vjeruje se da je jedan od ključnih centara za regrutiranje mladića muslimana u sveti rat u Siriju i Irak. Jedan od strahova koji se pojavljuju kao posljedica ovakvog tipa terorizma da će se povratkom boraca, dakle onih građana evropskih država koje su otišle boriti se u islamsku državu, da će se po njihovom povratku pojačati i povećati broj terorističkih akata i da će to izazvati novo nasilje na evropskom tlu. Međutim, treba reći da jedan veliki dio njih se neće nikada vratiti i da ta opasnost nije toliko velika kao što se možda činilo u prvi trenutak. Prema podacima Hrvatskih tajnih službi, nema boraca Hrvatske u džihadu, dok se više od 200 ljudi iz BiH otišlo boriti za takozvanu islamsku državu. Njih 50 vratilo se u svoju matičnu zemlju. Evo, sam sad u studiju, ćemo sa gospodinom dijavom Evo, nekakav razmir vidim već po ovom prilogu e, između samih svjedočanstva ljudi sa ulice Slavonskog broda koji su dosta zabrinuti za cijelu priču. no Vidjeli smo neke videe, danas sam si uzeo za pravo pa ćete mi možda prokomentirati je li to istina ili nije. Gledati malo slike po internetu koje pokazuju te izbjeglice i imigrante kako god ih nazvali. Od 75 ljudi na jednoj slici sam našao čak 71 muškarice, samo 4 djeca. Dakle, niti jednu ženu jednu nisam našao na slici. Često se govori, zapravo je to jedna glavna linija svih medija, da su to nemoćne žene i djeca koji dolaze iz tog područja. Pa me zanima čisto profil tih imigranata. Pa, dobro, ja mislim da ima i puno i žena i djeca sada. Kad mi gledamo cijela situacija, zaista ima puno žena i djece među njima. Ali ono želim, što želim istaći je da u istinu ima veliki broj muškaraca koji je sposobni za ratva i tako dalje. Sada, zašto oni bježe Koji su razlozi? to je velike pitanje. Da li su njima, da li oni ne žele ratovat? da li im se boje, da li e, to ništa njima ne znači, da li i domovina e, isto ništa ne znači. U svakom slučaju tu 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 velika polemika vodi, ali ja mislim da, da većina domoljubi Sirijaca, bez obzira i Račana, bez obzira na sve, pogotovo ratni i sposobni muškarci, su ostali u svoje domovine i e braniti od e, najvećih zlo na ovom svijetu današnjice, to je teroristička skupina ISIL koja polako osvaja teritorija. E, odakle su imigranti? Postoji oko toga prilučna zbrka pa se priča o Sirijicima, Arapima, s jedne strane Kurdima iz Kurdistana. Dakle, dosta je jedna šarolika priča. Dolazilo do oni iz svih tih e, navedenih e, dijelova? Pa ja sam bio ovoga u Beogradu i razgovarao. Pa ima, možemo reći, 60-70% ima Sirijaca. Ali tu ima i Kurda, ima i puno Iračana koji deklariraju kao uh, da su Sirijci. Ima nešto Alžiraca, nešto Tunižana i tako dalje. Danas u ovoj teškoj situaciji je u tom metodu teško, identif teško, identif teško identificirati identitet ljudi. Jer većina baci osobne dokumenti i onda jednostavno ti ne možeš. Ali s obzirom da sam ja porijeklom iz Libanu, ne znam, to je njihov dijalekt, pa ja kužim i razumijem koji i šta, ali e, većina su ovoga e, u istinu iz Sirije. Gospodine Karakaš, jesu li Hrvati generalno za ili protiv dolaska imigranta? To je sad jako teško, jako teško reći. Ja ne mogu reći jesu li Hrvati za ili protiv. Mislim, definitivno je da dobar dio javnosti smatra da tim ljudima treba pomoći. Doista im treba pomoći. Ali, mislim, pri tome isto treba biti pomalo selektivan. Dakle, ne, ne primat svakog i bez, bez ikakvog reda i bez ikakvog obzira. Dakle, svakom pomoć, ali ipak vojiti računa o tome tko, tko dolazi. Dakle, mora se znati šta se, šta se zbiva. A drugo, imigranti ne dolaze u Hrvatsku. Mislim, sad u ovom trenutku ih nema. Oni eventualno mogu biti u tranzitu, ali imigrantima Hrvatska apsolutno nije zanimljiva. Dakle, oni žele doći do Njemačke, oni žele doći do Velike Britanije, do Francuske, do Danske. Mislim, to je naša sreća u, sreću u nesreći. Za sada oni još uvijek idu na rutu Makedonija, Srbija, Mađarska, dalje Austrija, Njemačka. A sad što će se zbivati u sljedećih par tjerana ili par mjeseci, to ćemo, to ćemo vidjeti. Ovo je broj kod injak, koliko je premijer rekao, 500.000 gazelanata kojima, kojima bi se dao azil je li to, iako kažem, trebamo možda sad ozov rezerve, pošto, pošto je predizborna utrka, je li to stvarna situacija ili... To isto ne, mislim, to je, to je sad jako teško reći. To obično se broj azilanata dijeli po, po zemljama Evropske unije, sukladno njihovoj gospodarskoj jačini, sukladno, sukladno broju stanovnika i tako dalje. Ali tako će Njemačka primiti ove godine 800 tisuća azilanata, što je ogroman, ogroman broj. Da li će Hrvatska primiti 400, 500 ili 700 azilanata, to je Doista, doista teško reći, ali nisu problem oni koji će biti udomljeni ovdje. Problem su oni a, koji, ajmo to reći, ispod žita, koji dakle izvan institucija dolaze dolaze, eventualno dolaze u Hrvatsku, ne, za, ne zato što bi oni bili eventualno neka prijetnja socijalnom sustavu našem, nego jednostavno zato što se mora znati tko su ti ljudi, tko su ti ljudi koji, koji, koji dolaze kod nas. Gospodine Dijab, djelo se repucirati? Mislim da to neuzbenimo govoriti u 500 ljudi koji će dolaziti ili Hrvatske primiti prvo i osnovno treba pitati da li te ljudi žele ostati u Hrvatskoj. Mi imamo e, danas e, situacija e, djeca koji su završili u bolnicu ovoga u Beću, odnosno u Austriju. Roditelji roditelj su ju pokrali i otvorili su negdje, odvezali na nepoznate lokacije da je ne bi vratili u Mađarsku ili da ne bi ostali u Austriju jer oni su zacrtali već ići u ovoga, ovoga u, u, u Njemačku. Ono što želim reći, mislim nevjerojatno koliko su oni upoznati ti svi imigranti, azilanti ili izbjegli se kako hoćemo, oni znaju kako te zemlje funkcioniraju. To znači ne mogu vjerovat, čovjek kaže on bi, on bi recimo ne bi on otišao u Njemačku on bi otišao u nizozemsku. Ja velim, zašto Veli, jel, jel u nizozemsku? Veli jer u Njemačku zakon je spajanje familije one punoljetnost više ne važeći a u Nizozemskoj još uvijek to na snazi. To znači oni upućeni, oni znaju u kojoj mi situaciji živimo, kako ekonomske situacije mi živimo u Hrvatskoj. I to treba postaviti pitanje. Te 500, kvota od 500 ljudi, da li oni žele tu ostati u Hrvatskoj, mi mogli bi mogli tu doći. Ali pitaj Boga, od sotra prek će oni nastaviti uh, dalje. Gospodin Špekar. E, ovo je baš uh, uh, dobro bilo vezano uz uh... taj lanac informacija koji oni uh, imaju i koje oni imaju ne od kada dođu u tu državu, nego prije nego što krenu. Oni znaju točno kako je ovaj sustav u pojedinim državama. Znači njima se to dojavljuje od rodbine, ono, bliža familija, daljna familija, prijatelji. Oni već kad krenu znaju u koji pravac idu. I ako im se na tom putu nešto drugo ponudi, znači nešto što je bolje ili u tom trenutku što im djeluje kao bolje, onda će preuzeti to. Ali e, vrlo interesantno je to, ja sam imao to iskustvo, jednostavno da, da oni već gore znaju e, kad dođu u Njemačku, zašto su došli u Njemačku, koji je zakon i te ja ću sad samo jedan e, primjerak e, navesti. Na primjer, e, sad to nisu bili izbjeglice, nego to su bili ekonomski, ono, ekonomske izbjeglice iz Rumunije. Oni su se, na primjer, naseljavali u određenim dijelovima Njemačke gdje su znali da moraš imati poštanski sanduk pet godina, E, i onda na osnovu tog e, poštanskog sanduka dobivaš e, ovaj e, pomoć za djecu, socijalno itd. Znači oni moraju tih pet godina ovaj izdurati gore sa jednim poštanskim sandukom koji će im kasnije omogućiti uh, sva socijalna primanja koju oni mogu dobiti. Onda imate uvijek normalno, ne mogu oni to sami organizirati, onda imate na primjer uh, neke njemce koji imaju velike zgrade i, i tu su uh, onda prijavljeni uh, po stanu 4, 5, 6 obitelji koji žive kao na tom jednom stanu, ali bitno je da oni imaju sanduk. Znači to je onda zgrada jedna di vidite vani samo sanduke i svaki ima svoje ime. Znači on je prijavljen tamo, radi na crno, ne plaća u sustavu unutra i e, nakon pet godina ima sva prava gore u Njemačkoj vezano uz primanja socijalne pomoći. Šta će kad tad e, slomiti ovaj sustav koji je trenutno tamo. Da, evo zanimljivo, pričao sam sa Kurdima, e, Siricima u Njemačkoj i njih četvorica su mi su rekli identičnu priču. Dakle, oni tvrde da onaj tko je, ajmo reći, e, višeg staleža, da je on već odavna u Europi. Da. Znači, oni koji uh, su školovani, visoko školovani, uh, da li to uh, ono, u bolnicama, doktori i tako dalje, oni su već odavna... Uh, došli u Njemačku čak i povučeni jer im se slalo da mogu doći i ti koji su tamo kažu sad dolazi onaj dio koji jednostavno je čuo tamo od rodbine da je u Njemačkoj bolji život i kakve mogućnosti ima da se povuče te neke socijalne pomoći i to je njihov cilj ići tamo znači to je ajmo reći za Njemačku je to teret dugoročno gledano jako veliki teret gospodine Karakaš samo sam htio reći dakle, da se ne dobije krivo mišljenje. Ja sam stavao da tim ljudima treba pomoć. Dakle, a, da se razumijemo, svaki onaj koji se uputi na taj put, bez obzira da li to je bila ruta Grčka, Makedonija, Srbija pa dalje, ili Mediteranom preko, preko Libije do, do, do Italije, svi oni prolaze kalvariju. Dakle, to je izuzetno rizičan put gdje oni vuku svoju djecu, svoje obitelji i a, normalno je, dakle, a, nije za sudi čovjek koji svoju obitelj želi, želi bolje. Dakle, tu nema govora. Dakle, ja da sam živim u, u Libiji, da imam malu djecu, ne znam, učinio bih sve da im omogućim bolji život. I tu se nikog ne može osuđivati za to. Jel? Jedino je, kažem, po meni bitno, dakle, a, voditi računa tko među tim ljudima dolazi. Dakle, ja se slažem da ne treba primati muškarci koji su vojno sposobni sa područja Sirije, Iraka i tako dalje. Treba ih eventualno vratiti nazad, dakle, poštivati neku njihovu vojnu obavezu i tako dalje. Ali drugo, treba imati na umu da u ovom valu izbjegli, odnosno imigranata. Vi imate i relativno veliki broj, dakle, ne govorim ja sad o ruti o Beogradu gdje si ti bio. Govorim o ruti Libije i Italije, koja se odvija već 3-4 godine. A, dakle, tu, uh, su ljudi, tu nisu samo Libijci, tu nisu samo tu ži, tu nižnji Alžirci, tu su ljudi onog što se od Crne Afrike, dakle Središnja Afrika, tipa Kongo, Mali i tako dalje. Dakle, to su područje gdje nema rata. Ali to su ljudi koji su sad shvatili priliku, ono, ili sad ili nikad, ili ćemo doći do, do Europe pa ćemo se nastaniti, pa ćemo živjeti nekako negdje, u svakom slučaju bolje nego, nego kod kuće ili ćemo zaovijek ostati tamo gdje jesmo, jel. Tako da, i to treba malo, i to treba malo jel? Dakle, nije, gospodine, nije isto. Gospodine, Gospodine, princip, kakva je situacija sad recimo na samome području iz kojeg dolaze imigranti? Znači, recimo, ne samo iz tog područja, nego općenito iz tih ratnih područja? Pa kad ste rekli iz tog područja, ja bih rekao to je široko područje. Dakle, od sjeverne Afrike pa do, dakle, bliskog istoka. Malo prije su kolege ovdje spominjali da je nešto krenulo ranije. Dakle, Libija i tako dalje, ove njihovi izbjeglice koje su preko Sicilije i tako dalje krenuli putem sjevera. Znači, mislim da mi ovdje možemo, možda ne dugo, obzirom da je misija i vrijeme to ne dozvoljava, govoriti o tim uzrocima. Zašto se to nešto dogodilo? Ja neću ići u smjeru objašnjavanja toga. Međutim, ono što je svijetu i opće poznato, mislim da bismo se morali vratiti u 2010. godinu, od e, tog arapskog proljeća. Dakle, 17. prosinca 2010. godine, kada je u Tunisu jednoj od, hajde rećemo, najvređenijih zemalja te Sjeverne Afrike, koji su turisti dolazili i tako dalje, da oni jesu imali svoji problema. Međutim, ipak mislim da su ti problemi e, generirani i potpomognuto je uopće da dođe do tog 17. kada se je Mohamed Boazi samo zapalio, i tako dalje, pa sutra se u tom njegovom gradu dogodilo tisuću prosvjednika, pa nekoliko dana nakon toga po cijelom Tunisu, a u toj zemlji koju sam u igrom slučaju bio nekoliko mjeseci prije toga, koja je ovako, moram reći iz perspektive turista, nije odavala e, da bi to bila zemlja u kojoj bi se prvo i među tima dogodila uopće revolucija, ali ona se dogodila. E, nekoliko, mjeseci, nekoliko mjeseci nakon toga dogodila se Libija, pa tamo sve prema Bliskom istoku. Znači, kad je Sjeverna Afrika obuhvaćena tim kasnijim ratom, odnosno borbom za slobodu i demokraciju koja je uvežena iz zapadnog svijeta i koja vidimo kakva je sloboda i demokracija sad u tim državama. I kad se tu dogodio taj sveopći metež, pa od tuda je sad mogućnost kroz te sada neuređene države, ne mislim tu pritom na Tunis, ali na Libiju svakako, pa i Egipat, moguće je ovim e, ljudima iz Crne Afrike, dakle da kroz ta područja prolaze nesmetano kroz neuređeno područje. Kad ste rekli širinu tog područja, onda svakako je, želio sam krenuti upravo odatle, pa sve dakle tamo prema Siriji, ovo dalje što se događalo, Egipat pa Sirija i kakva je situacija? Situacija je ta da, evo možda će to kolege bolje reći ovaj, u smislu ovog sukoba koji sad je između Sunita i Šita i koji je u svakom slučaju potpomognut od strane Zapada, jedni od strane zapada jedni od strane nekoga drugoga znači to su prevlasti odnosno velike sile se preko tih naroda na neki način potpomažu ih i raspiruju taj sukob i to je privremeno to je privremeno to su privremeni interesi ja bih rekao Jer ako bi se vratili dalje u povijest bi, svakako bismo vidjeli da su prvo postojali nekakvi prijatelji, pa onda neprijatelji. Dakle, od samog Tehera na Irana u vrijeme Šahareze Pahlavija, pa kasnije to Khomeini u odnosu na Zapad, Ameriku, bio je, pa nije, pa isto tako i Hussein je, pa nije, pa Bin Laden prijatelj, pa nije prijatelj. odnosno neprijatelj. ja mislim da je bio čak i na dan, 11.9. Pa, prijatelj. Hala. Pa, Evo vidimo sve što se tu događa, ne bi ja dalje o tome govorio, ali svakako mislim da bismo i to svjetlo trebali baciti na ove događaje koji su tu. A ako bismo se vratili sada na ove, ove trenutak i ovo što su e, ovdje kolege govorili o, o, o ljudima koji sada mi imamo priliku vidjeti i tako dalje. Da, u svakom slučaju je e, veliki broj sigurno nadpolovičan, sigurno nadpolovičan, e, vojno sposobnih i radno sposobnih ljudi. Dakle, e, kao bivši vojnik i kao čovjek koji je u vrijeme domovinskog rata ostao ovdje i zajedno sa svojim prijateljima i tako dalje smo imali tu privilegiju uzeti pušku devedeset i boriti se ovdje Uprkos, usprkos embarga koje smo imali na oružje usprkos embarga a tamo to nije slučaj tamo naoružavaju i potpomažu razno razni, jel tako? Ovaj, ti ljudi su se ipak odlučili na ovo i ja to ne mogu gledati s te strane. Mislim, ako svoju zemlju doživljavaju kao svoju domovinu i tako dalje, mislim da bi, da bi evo, očekivano bilo na neki način, barem od dobrog dijela njih, da, da to i učine. A što je nama začinit? Mi danas imamo ovu situaciju koja je, imamo te ljude, mi smo ih humanisti i tako dalje. Sigurno ćemo morati promišljati iz tog aspekta dakle humanista, humanih ljudi, ali jednostavno bojim se, bojim se da će ta situacija dalje eskalirati i mislim da kroz onu sliku na Makedonsko-grčkoj granici možda bojim se, ali kažem, bolje bi da ne bude, ali kada Makedonska policija napravi jedan beden i ne dozvoljava migrantima da uđu, dakle s područja preko granice Grško-Makedonske i onaj trenutak kad se policija predaje, kad su stvari otišle izvan kontrole, bojim se da bi se onako slikovito gledano takva situacija mogla početi događati u Europi. Da evo vidjeli smo baš prije nekih sat vremena da su na granici sa Bugarskom uhvatili isilovce za kamuflirane u izbjeglice. E, također zanimljivo pitanje, gospodine Dijab, u kolikoj mjeri se ovaj val može usporediti sa našim iz 1991. i 2. Jer vidim da su u prilogu, recimo, senzibilizacija prolaznika je najviše usmjerena prema tome i poisto se sa skupinama na svoj način. Naravno, ima i slika, kao što sam malo prije spomenuo, slika e, što je gospodin Princip spomenuo na Facebooku, e, izbjeglice iz teretane, pa onda ima nekih stotinjak slika, prilično ovako nabildanih likova koji e, da li glume izbjeglice cijeli ne znam šta već. Ja mislim sad, nakon što ću ja to kazat, bit ću opet izložen velikim napadima i tako dalje. Ali ono što je, što je evidentno, ne možemo mi jednostavno uspoređivati slika iz domovinskog rata u Hrvatskoj i, Bo, i ratu u Bosni i Hercegovini s tim ljudima. Ok, oni su izbjegli. Mi ako hoćemo tu sliku usporediti, onda ajmo mi novinari, koji stoji kao reporteri i plaću na tim granicama. Nek' idu lijepo u izbjegličkim kampojima u Siriji, zapravo u Siriji prvenstvo, pa u Jordan, pa u Libanon, pa u Tursku. Pa nek' vidi pravu sliku koji će im činiti prava slika iz domovskog rata. A oni ljudi koji sami su došli u konešnici danas i u tom ratu i u i val emigranata postoje privilegije. To znači ti imaš para, imaš 10.000 eura, ti možeš otići, a nemaš ništa, onda umri u kampovima u Libanonu, u Jordanu, koji ljudi živi tamo izbjeglice, sirijske izbjeglice, kojim, kojim kuća porušena, koji ostali bez ičega, koji izgubili najmilije i koji oni živi ispod dostojanstva. Pa ajmo mi usporediti ovu sliku i onu sliku. Ja nemam ništa protiv onu sliku i ljudi koji dolazi. Ali mi ne možemo jednostavno usporediti te slike. Ono što e, žalosno i tužno što mi novinari idemo slikati djeca kako plaću. A vi ste spomenuli. Mi ne slikamo oni koji su nabildani. Koji su našminkani. I tako dalje i tako dalje. Ja kažem, zbog te moje izjave opet ću ja po svemu sudići biti izložen napadima i smatraći me, sra, smatraći me bez osjećaja i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ali to je činjenica. I mislim, e, e, glupo uspoređivati te slike sa slike Domovskog ratu, koji do dan danas mi vidimo prizore iz Vukovara, koji, koji nikada svijet neće to zaboraviti, ili da vidimo slike iz Srebrenice ili iz Sarajeva i tako dalje i tako dalje. Ali svako ima pravo na svoje mišljenje, pa i tako je. Da, i zanimljivo je da su ljudi većinom, ajmo reći, pojednako, žestoki kada, kada govore o primanju imigranata. na ono, recimo, zanimljiva stvar, kada sam malo gledao komentare, recimo, to se može točno vidjeti po komentarima, ne je bude na tisuće, pa se može otprilike izvući nekako mjerilo. Čim kada je Milanović spomenuo zapošljavanje imigranata, tih pecutinja, kome su svi bili protiv. Dakle, i s jedne strane, i lice mjere dosta prisutno ko, i kod nas. Ma, ma naravno, pa, gledajte, jer, jer, jer mi, mi uvijek, pogotovo na toj prostorima, uvijek natječemo biti pape veće od pape. Danas su u trendu e, osjećaje, homanost, plać i tako dalje. Onu, ja sam prvi tekst objavio većajnom listu prije deset dana. I samo sam ja opozorio. Na činjenica koje je kolega Karakaš napisao prije možda šest, sedam mjeseci, tekst koju ono rutu koji baš ono govori iz Libije e, prema Italiji. On kaže, napiše Karakaš da postoji među tim imigrantima ili azilantima, kako god ćemo nazvati, obačeni teroristi. I on argumentirao, jedan, dva, tri, četiri, pet. Nikakva reakcija nije bila, ali nikakva reakcija na toj tekst, jer tada nije bilo u trendu ono plać, tuga i tako dalje. Ali kad sam ja napisao, taj tekst je prije te deset dana bio sam izložen nevjerovatno linču, ali na kraju, samo nakon par dana, svi iza mene, vojni eksperti i političari, ne znam šta, citiraju ono što sam rekao, da postoji vjerovatnost i mogućnost da među tim imigrantima izbjeglica postoji obačeni teroristi, pripadnici ISIL. I to, je, I to bi bila, uh, uh, ja mislim da je organizacija ili teroristička organizacija isila. Oni su izuzetno organizirani. I oni bi bili preglupi da to ne uradi. I to je definicija. Ja prvo, gospodin Princip, ima sada više ovaj... No, htio sam se ovdje u, u srugu, sada kad smo govorili o tome o licemjeru, dakle koji danas vlade u trenucima kad neko pokaže da treba plakat, onda se nateču ko će više suza pustiti a ja bih se vratio opet u jednu godinu i pol dana kad smo se mi suočili s ovom našom svakodnevnicom kad naši mladosti mladost pa i radno sposobni iz hrvatske odlaze e, trbuhom za kruhom negdje za poslom u eu i to je činjenica mi smo danas u eu i to je slobodno tržište rada međutim e, bio sam na jednom putovanju i tada čujem e, izjavu aktualnog premijera gdje on na to pitanje kako komentirate odlazak hrvatskih građana trbuhom za kruhom i tako dalje. Naš premijer kaže, uh, mi smo danas u EU, uniji, slobodno je tržište rada i svako nek ide tamo gdje je to njemu dobro. Ja potpisujem to što on rekao od početka do kraja. Međutim, hrvatski premijer bi to trebao staviti na kraj jedne rečenice sa početkom da hrvatska vlada radi sve što može raditi da ostane što više ljudi u Hrvatskoj da bude zadovoljno životom u Hrvatskoj. Ali obzirom da smo u EU uniji pa sve ovo nastaviti dalje što slijedi. Dakle, ja sam to na određen način osjetio kao poticaj dopustite, osjetio kao poticaj našima, izvolite. A sad u ovom trenutku imamo jedno suosjećanje, jedno licemjere prema ljudima iz drugog kontinenta koji dolaze i tako dalje. Prema tome ja jednostavno je to tako doživljavam i moram to komentirati. Ja postavljam samo jedno pitanje. Da li ti ljudi koji danas napadaju drugi zato što imaju drugo mišljenje, da li bi oni primili doma? Ja samo to postavljam pitanje. Da li bi oni primili doma? Ne bi. Sigurno ne bi. Ali mi natičemo koji će tu pokazati da on e, emot, više emotivan, e, bolji čovjek, e, saosjećajan i tako dalje. Ali realnost, sad mi možemo pričati demagogija tu, ali kad se ugasi kamera, mi se vraćamo u normalan život, vraćamo u našu realnost. Ali to niko jednostavno u Hrvatskoj ne želi, ne želi prihvatiti da čovjek koji govori istinu, i koji nešto piše i upozorava. Ja nisam to rekao zato što ja mrzem imigranti ili mrzem Arape ili da sam ja rasista ili da sam ja ne znam... Uh, a ja sam u konečnici, ja sam libanonac, ja sam musliman. Ja to ne pišem zato što ja ti ljudi mrzem. To su moji sunarodnici. Suna, suna, suna. Ali ja samo upozoravam na jednu izuzetnu važna i bitna stvar. Ono što želim isteći, 90. godine, kad sam ja počeo pisati o vahabijama i opasnost vahabije, isto, se mi, isto mi, se to dogodilo. Ja sam bio novinar s opasnim namjerama, ja sam bio, ne znam, čovjek koji mrzi muslimane, koji je preobratio na krišanstvo i tako dalje i tako dalje. I neki visoko dužnosnik u vjerskim zajednicama tražili su me izgon iz Hrvatske. A danas, to znači ono što sam ja pisao od 90. godina do dan danas, svi sada natječu koji će bolje pisati tekst u vahavijama islamskih ekstremizma. Sorry, ali ja se nadam da neću čekati 20. godina. jer vreme će brzo pokazati? Evo, ja, gospodin Špekar pa gospodin Karakaš, imali smo dosta ovih replika. Pa je, ja sam se htio nadovezati na, na tu činjenicu da je uh, gospodin Milanović to bio izjavio da će on stvoriti radna mjesta. To je meni kao neki šamar u lice Evo, baš osobno ja to tako doživljavam. Jednostavno zato što sam udomio u Njemačkoj dvoje mladih tu. Iz, jedan je iz Slavonskog broda, a drugi je iz Zagreba. Maloljetni branitelj koji je bio i, i e, intelektualac iz Slavonskog broda kod mene u Njemačkoj da bi izašli iz, iz neke financijske blokade. I sada onda čujem takve stvari koje gospodin Milanović izjavljuje ono, to jednostavno ne može širovati ovako da neko to jednostavno tako kaže između uh, puno uh, drugih još uh, sličnih izjava uh, to je u biti to što sam htio reći I, mislim to... Ma, jedna bitna stvar je samo pojasniti pojasni dakle cijeloj ovoj priči dakle kad govorimo o mogućim ubačenim teroristima isila i tako dalje dakle obično i u javnosti se smatra da je isil jedna grupacija, velika grupacija, ali grupacija uh, neorganiziranih barbara i tako dalje i tako dalje. Uh, uh, gdje nema ni glave ni repa, tu nema ništa dalje. To, mislim, to, to je toliko daleko od istine da je to strašno. Uh, Isilovci uh, Isil su divljaci, ali su oni fantastično organizirani. Dakle, vi na području koje danas kontrolira Isil, dakle, njihovog kalifata, nazovimo ga, koji se prostira od Sirije do Iraka, to je podijeljeno oni imaju ministarstvo oni imaju proračun oni imaju valutu oni imaju oružane postrojbe dakle ustrene potpuno kao jedna država i normalno je da oni imaju obavještajnu službu obavještajna služba koja izuzetno izuzetno dobro radi i koja nesumnjivo mislim to nema, nema govora ja kažem ja sam, ja sam malo blaži od Hasana, inače otok po, po tom pitanju ja smatram da ljudima treba pomoć. ali ja isto tako smatram da nema uopće sumnje u to da je ovaj val, ne samo ovaj nego i onaj koji se odvija preko Italije koji se odvija preko Španjolske već neko vrijeme da je on iskorišten za obacivanje za obacivanje u Europu, dakle na području Europske unije islamista tu ništa nije evo, evo izdvojit ću baš u vezi toga češki predsjednik malo sam pratio izjave državnika pa me zanimalo i češki predsjednik nekako najbolje to sažeo on tvrdi da postoje tri potencijalna problema izbjegličkog vala broj jedan zarazne bolesti broj dva terorizam i tri je stvaranje geta i kaže da izbjeglički val ne treba generalizirati što svi rade nego treba kategorizirati to je ono što je ja kažem treba kategorizirati dakle oni ljudi kojima treba pomoći tipa žena djece i tako dalje koji se mogu socijalizirati oni su dobrodošli ali isto tako nisu dobrodošli oni ljudi sa sumnjivom prošlošću koji planiraju dakle koji, koji jednostavno koriste ovaj trend koji se odvija u zadnjih godinu dana ili dvije godine jednostavno da bi, da bi proširili ili svoje ideje ili ostvarili neku materijalnu korist na, na tuđu na štetu a takvih ima ima ih ima ih jako puno samo treba sad znati raštlaniti jedno, jedno drugo. Evo, pošto ste vi, gospodin Dijab, novinari, pa ću vas pidati. Primijetio sam dosta ovakvu jednu medijsku zbrku. Bio sam ja pisao o tome. Mm. Sjećam se uhičenja Snovdena i mediji su svi brkali tri pojma. Znači, tada je bilo u igri Cinker, Zviždač Insider. A danas vidimo tri pojma, imigranti, azilanti i izbjeglice. Pa evo da se jednom s tom stane na kraj. Što znači o koji pojam? Imigranti su oni koji iz jedne zemlje pokušavaju izaći u drugu. Azilanti su oni koji u drugoj zemlji traže azil, bio on politički ili, ili ekonomski. Treći ste rekli... Izbjeglice. Izbjeglice, onaj koji je silom istiran iz svoje zemlje. Dakle, silom istiran, ne dobrom voljom svojom, kao što idu imigranti koji se samostalno odluče na odlazak iz svoje zemlje. Izbjeglice su oni koji su silom izbačeni iz zemlje. Evo čemu se radi sada, recimo, kako bi nazvao Imigranti su... Imigranti... Dakle, uh, imigranti su ljudi koji su uh, iz Hrvatske ili ondašnje Jugoslavije 60. i 70. godina išli u Njemačku da bi zasnovali posao tamo našli njihova, njihova, njihova osobna odluka. Dakle, a, azilanti su oni koji su pod određenim prijetnjama a, strahom i tako dalje pobjegli samostalno u neku drugu neku drugu zemlju i tamo zatražili azil smatrujući da će im se kod kuće u njihovoj domovini nešto loše dogoditi. A izbjeglice su ono što smo mi imali 1991. kad su došli četnici, istirali, sravnili selo sa zemljom i ono kog nisu pobili, oni su bili istirani istirani van. Dobro, e, dakle, prognanici su kad istira iz, recimo, iz Vukovara u Zagreb, a izbjeglice su oni koje, koje iz Vukovara, recimo, su otišli u Njemačku. To znači, se, možemo to reći da je ovaj val ljudi jedna kombinacija, to je kombinacija. Sve tri, kombinacija sva tri sva pojma tri. i još plus, recimo, hakirani nisi lovci. No, to je baš kaj, to... To, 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 apsolutno je tako. Ali je jako teško procijeniti koliko njih ima, recimo, ali... Ka, sad da vas pitam, kako napraviti selekciju? U toj situaciji je teško. U ovoj situaciji je teško, u istinu u tom metižu Mislim, ja čitam jedan put nekakav komentar, novinar, mislim, to, to su, to su neboloza. Da kao svi ti ljudi koji, koji, koji odlaze već su selektirani. Mislim, kak ti može selektirati s osobom koji ti dođe i kaže ja sam Sirijas, nemam osobne dokumente. Mislim, ali samo vraćam na kolega Karakaš, on je rekao da nije, često ko, ko ja, on, da ti trudi, ljudi treba pomoći. Ja isto kažem i da pače i tim ljudima treba pomoći, Ali ne na način kako mi to pokušavamo prikazivati. Dramatizirati situaciju. Mi od toga ćemo sad napraviti, ne znam, da to danas je smak svijeta. A za tjedan dana ništa za tjedan, Gledajte, za tjedan dana, pa evo, ko da nas piše u Sanadru? Niko. Ko da nas piše, ne znam, u Iraku? U Bagdadi svaki dan eksplozija ginu 200-300 ljudi, A ako jednu malu vijestica isto to tako. To će sve proći. U tome se radi, ali danas je in. Novinari, mi imamo danas materijale, ajmo mi pisati, ajmo naticati. Šta, koji, kako. I ima još jedna vrlo bitna stvar kad govorimo o, o mogućim terorističkim napadima u budućnosti. Dakle, ne govorimo ovdje samo o ljudima koji su već sada sa nekom misijom dolaze u Europu. Dakle, to su jedni, njih je relativno malo. Ali ljudi koji dolaze na imigrantskom valu. Među njima ima jako veliki broj njih koji su potencijalni budući. Ne, ne, on još nije indoktriniran, ali će biti indoktriniran. Imate cijeli niz, recimo, terorista, nazovimo to teroristi druge generacije, dakle djeca, koja danas dolaze iz Sirije sa deset godina, koja će rasti u nekim džamijama u Njemačkoj, kraj nekih džamija u Velikoj Britaniji, gdje, gdje će im se napraviti klike koji će izvesti udare kao što su izvedeni udari u Madridu, kao što su izvedeni u Londonu, u krajnjem slučaju kao što su zapaljeni na u Parizu. Pa slično, sada vidimo primjere u Sjedinjim gdje postoji jedna studija napravljena da su već sada djeca od vojnika koji su nekada poginuli su e, indoktrinirani za razliku od svojih očeva koji nisu bili indoktrinirani i išli u rat u ta zaračena područja. A, ja sam, evo, sam, e, samo još jedna stvar, e, ja sam bio u Ošvama prije mjesec i pol dana. Dakle, to je mjesto koje je Britanska obještena služba označila kao središte misila za ovaj dio Europe. Dakle, to je mjesto gdje odakle se regrutiraju teroristi i tako dalje i tako dalje, borbu za Siriju. I sad mene su tamo oni, ne mogu reći, stvarno su me ok primili, ja sam bio prilično skeptičan i tako dalje. Međutim, to je nasilje od doslovno 15 kuća petnaest kuća njih 12 su u siriji što se zna a ima tamo još nešto muškaraca međutim sve skupa ih je tri u mjestu gdje su ostali ostali ne znamo tu su negdje rade na crnu tu su negdje po bosni ja, Gospodin gospodine ja sam htio ovo reći na se na gospodina karakaša kada im proradi taj klik kada budu indoktrinirani dakle ti trenuci će se dogoditi onda kad bude bilo jasno mnogima je već sada, ali recimo ako uzmemo u, u obzir taj Irak, znači povod zašto se krenulo uopće, zašto je krenula invazija na Irak, bilo je da Sadam proizvodi oružje za masovno uništenje i tako dalje i tako dalje. Evo, danas sadam, 30%, 30 Amerikanaca misli da je Sadam kriv za 11.9. Da je Sadam kriv? Da je Sadam kriv. A, bila na 50.000 ljudi, ja mislim da je bila anketa, što čak nije mala brojka. I pazite sad ovo. I sad kad je, mislim, opće poznato da i utvrdilo se krajnje činjenično, dakle, oružje za masovno uništenje i tako dalje, nije tad u tim trenucima ni postavljeno, niti je bila namjera čak da pače, sada me htio prigovarati i da iz, izbjegne rat i tako dalje. I šta će sad ono dijete, dakle, koje je u tom vremenu bilo dijete ili koje će se tek roditi i kad bude bilo negdje drugdje i kad ga budu učili da je postojala država Irak, da su njegovi roditelji tamo živjeli, radili i, da, i šta se dogodilo s tom državom i zašto? pošto šta vi mislite šta će taj raditi u svijetu? Šta će on raditi u svijetu? Koliko njemu treba da postigne taj klip? Još, još jedna stvar. Tijekom prve, Govorio o poginulima u Tuzlanskoj se spominje uh, gubici zapadne koalicije, oni iznose 21 čovjek čini Od toga ih je, ne znam, Petero ih je poginulo u tenka. Uh, s druge strane, gubici na iračkoj strani uh, se procjenjuju na između 150 tisuća i ljudi. Što nešto nigdje čut, nešto nigdje vidjeti. Svi ti ljudi su imali neku djecu, imali su nekoga. Ali zato postoji pilot program. Ali mi pilot program za odvikavanje ljudi ili, ili, ili da djeca permu mozga sad nešto dobro. Ne, mi to koristimo. To, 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 to glavna stvar. Ja sam meni, ja sam bio u Danskoj, meni bilo fascinantno. Čovjek se vraća iz, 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 iz ratišta u Sira u Iraku. On je njega vodi na nekakav program koji on tamo uz obale hrani ga, ovo, ono. Ali što se dogodilo poslije toga? Čovjek nije se promijenilo, ostao što je. A ono što je e, Berni Karakaši govore kolega. Nevjerovatno da svi koji su počinili teroristički napadi na zapad su zapravo rođeni tamo. Rođeni tamo. To znači oni rođeni u Dansku ili ovo su bili rođeni u Francuskoj. I to je nevjerovatno. Kako i na koji način ti ne možeš integrirati u društvu? Zato što 80. godine pod imi demokracije vodiće muslimanske bratstvo koji su bili kao izloženi trtura, nehumanost i tako dalje, koji su bili po zatvorima u Egiptu i u Siriji, Zapad je primio. Primio široke grudi, ajde dođite koliko hoćete, tvorim džamije otvorio im e, e, mjesta za, za, za učeni kuran pa i tako. Pa dobro, nije džabe zvalo, Google revolucija, jel? Ali, kako su oni učili? To pred, pred očima Zapada i obaveštene službe učili doktrine Vahabije. A šta doktrina Vahabija? Doktrina Vahabija ne priznaju nikoga osim sebi. To znači ja, vi, svi smo mi za e, njih neprijatelji. I oni koristi pravo da nasilnom metodom ili tebi preobrati ili ubi. A to su dozvolili od 80. godine do dan danas mi imamo u džamijima, mogu i nazvati džamije, to nisu džamije, mi imamo do dan danas to po zapadne Europe. I po imi demokracije i kršenje ljudske prave, s tim ljudima mi ne možemo ništa učiniti. Evo, evo pitanje da se vratimo na ovu priču. Zašto Saudijska Arabija, Katar, Izrael ili Emirati recimo ne primaju izbjeglice. Čak se priča o nekom zidu od 650 km u Saudijskoj Arabiji koje su mediji rekli da je zapravo jako dobra stvara. Kada se zid pravi u Mađarskoj, onda je to fašizam. Dakle, nekoliko, nekoliko stvari. Prvo, a, ako gledamo one koje bježe od Isila, ne vidim zašto bi oni bježali u Saudijsku Arabiju ili Katar koji u krajem slučaju financiraju i od održavaju Isil živi. Dakle, to je vrlo poznata javna tajna da je Katar najveći financijer. To smo baš zajedno zajedno smo pisali prije godinu dana pa je nam da je Josipović su onda još je onda bio presnik da da je on imao reakcija i tako dalje i tako dalje. dakle to je jedna stvar. Drugo uh, onaj uh, tko bježi uh, tko bježi bježi na bolje obično. Uh, nisam... Ono nije u Kataru baš tako loše, kako sam čuo. Ne, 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 ne samo malo. Ali oni u, Saudijskoj, u Saudijskoj Arabiji baš i nije, baš i nije puno bolje. Uh, jel, i, čak i u Kataru. Jel, uh, tamo je do, jako dobro za Katarce. Ali pogledajte kako žive oni koji nisu Katarci, dakle tipa Filipinci, tipa Pakistanci i tako dalje, koji su roblje, doslovno roblje. Oni ne smatraju ljude, Oni ne smatraju ljudi. Tako da, tako da to demistificiramo. I još treća stvar, dobar dio ljudi koji bježe iz Sirije su šiti. A šiti u Saudijskoj Arabiji definitivno nisu dobrodošli, kao ni u Kataru, jer su to, to izrazito sunijske zemlje. Tako da, mislim, vrlo je jasno zaš, zašto idu tamo. Jel? U Izrael, u Izrael također, ano, mislim... Ono le, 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 ono što mi pričamo u zemljama zalim, e, cijelo vrijeme, mjeseci do, e, se događa na granici između Makedonija, Grčka, Srbija, poplavljama plavljama Niti jedno, arapske medije nisu ništa pisali o tome. Ok. Oni su konačno savjesti preradio, pa onda su pisali kad se dogodila onaj tragedija sa 71 osoba koje su ugušili u kamion. Ali, katarski medije, monarhi, koji financiraju monarh šta su pi, koji je kriv za to tragedija? Zapadni, bogati zemlje. A ja postavljam pitanje, šta oni bogati zemlje, Saudska Arabija, Katar, Ujedinim Arabskim Emiratima i ne znam šta, da li su oni poslali Avioni sa humanitarnom pomoć tim ljudima, vodu, hranu, nisu ništa poslali. Prema tome, oni su najveći krivci za tog rata. Prvenstvo govorim Saudske Arabije i Katar. Oni do dan danas, i to nije tajna, to nije tajna da oni financiraju e, Isila. To nije tajna. Oni sma... Pa recite mi jednu stvar. Koji je pregovarao za oslobađani e, američki tavac koji je bio u rukama Isila? Katarska obavještajna služba. Koji pregovarao za puštenje iz zatvora 12 sirijske redovnice koji su bili u rukama Isil? Koji pregovarao? obavještajna služba Katar. Koji pregovarao danas sa Isilom i s Nusra frontom da oslobađane 25 libanonskog vojnika e, Katar? Prema tome jedina država na ovaj svijet koji ima ingerenciju i dobre odnose sa, sa, sa islamistima odnosno teroristima to je Katar. Pogledati koji krema živi u Kataru. koji je otvorio uh, prvi veleposlanstva ili konzulat Talibanima, Katar. Prema tome, čemu mi, mi pričamo? Čemu mi, mi pričamo? Mislim to, to, to je jasno. Na kraj kraju što je rekao Bernard. Pa prijatelji, oni smatraju da to drugi, da oni nisu ljudi. Šta bi to oni otišli? sa zapadom. Kako kako <laughs> oni, oni sam, sam, Katar, e, prije to je bilo retoričko pitanje, ne, čisto ne, malo šalak. Ne, ne, šat, Katar prije, prije dvije godine, oni su priznali, 14 milijardi dolara su oni platili medije koji su izvještavali protiv režim Bashar al -Assad. To znači 14 milijardi dolara koji oni može graditi i Siriju i Irak i tako dalje i tako dalje. Oni je najbogatiji zemlje na svijet. A oni najmanji. Zato oni imaju kompleksi. Pa pokušavaju biti dominantni u regiji. A što se tiče Saudijska Arabija, pa zna se otkud vahabijska sekta -sekt prizašla. Katar pokušava, dakle što se zbio s Katarom, Katar pokušava a, nakon kolapsa Mubarak preuzeti poziciju vođe sunjinskog muslimanskog svijeta. Dakle, tu se oni glože sa, sa Turskom, koja je isto pokušava I, sa I sa Saudijskom Arabijom, koja ono po, po defoltu, ali po svojoj veličini. Katar neminovno tu koristi jako velike novce, koriste mediji, Al Jazeera je Absolutno. njihova... Pa do dan danas, oni je nazivaju revolucionarima. Oni do dan danas, oni do dan danas, Isilovci, oni nazivaju revolucionarima. To znači, Iračka vojska je sektačka vojska. Asadova vojska, E, plačenic, pa, plačenič, Asadovci plaćenici, a za ovoga... Za, za, još, još, za, za, si, ali al su vojsko, oni nazivaju poslušnici. Evo, to... pošto je tema imigranti, a riječ je o kurdima. Spomenuli smo da ima kurda dosta u tom valu izbjeglica. Gdje je tu kurdistan u cijeloj priči? Pričao sam sa kurdima, oni tvrde da ratuju sa apsolutno svima s kojima se može zamisliti da se može ratovati. Da, ali, ali, ali u istoriju veliki broj kurda bježe bježi iz jednostavnog razloga es jedne strane istiskaju silovci s druge strane najava turska ja sam sada s njima razgovarao u beogradu e, ima, ima zaista veliki broj kurda oni se boji od ulaza e, turske trupe na teritorije sirije i stvaranje 20, 40 km tampon zone zapravo te tampon zone kao u s amerikancima koji su na kraju krajeva izdali svojoj saveznici izdali su Kurdi, dogovaraju e, zbog toga što Kurdi ne bi proglasili kursku državu ili autonomiju koji bi mogla to negativno utjecati na Kurdi u Tursku. I zato oni bježe. A, I evidentno je, i mi smo to davno pisali, da i Sirija ide na podjela tri zemlje, tri države. I to, i to, i to je gotova stvar jedna šijska alavijska država, Meditaro. tako je, jedna kurdska i jedna sunnicka. I to, i idu prilog toj etnički čišćani, humano etnički čišćani u tome, jer mi se vraćamo unazad nazad za vrijeme ratu Bosne i Hercegovine. Kako i na koji način pod humanom gesla je ispraznjeno veliki dio Hrvata, iz e, Hercegovine i Bošnjaka, koji, koji zapadne zemlje širom grudi otvorile vrata, ali samo su otvorile vrata da isprazni jedan dio stanovništva da može proglasiti, ne znam, federacije i može proglasiti e, Republika Srpska. Koji od tih milijuni ili 500 tisuća nije bitno se vratio na teritoriju Bosne i Hercegovine? Identična situacija se si Evo, još jedno pitanje. Spomenuli smo ko financira a ko ih naoružava? Znači, Evo. Katar vjerojatno nema vojnu industriju, nego plaća nekoga da im doprema oružje. Oni plaćaju, naravno oni plaćaju. Ja sam bio u Iraku i, i to nije sada da ja budim, ne znam, protiv američke politike ili ne znam šta, ali ja sam bio u Iraku i razgovarao sam s ljudima. Ja sam mu to i, i napisao, to tekst. E, oni su meni pokazali, zaista, fotografije, kako britanski avioni i američki avioni bacaju. Pa Iran su jedan britanski avion, kako naravno, se sjećam, sa urođen za Isil. E, ali gledajte, ono, ono što je nevjerojatno, kad to izlazi u javnost, onda šta kažu? Kažu da to su krivo bacili. Mislim, jedna jedna, jedna, jedna država kako SAD, koja je najmoćna na svijet, i obavešteno me ono baci krivo. To, to, to je prva stvar. A druga stvar je što mi 150 tisuća puta već ponavljamo, da su e, i danas e, američki generali koji je danas otišli u mirovinu, Wesley Clark i Bernard je napisao i to u Snowdenu, jer on, njegov dio obavještajne službe i tako dalje, objavljeni su u dokumentu, u Snowdenu dokument da Ameri, Amerikanci i, i zapadni ovoga zemlji su ovoga, ovoga, stvorili isil da su prostavi libanonskog Hezbolla i zapravo i da smanji dominacija Iran. Isto i to i kazao i američki general Wesley Clark. Prema tome zna se ko je na oružja, a ko financira. A za novaca nema uopće problema. Saudska Arabija, Katar, oni može, može, može. može, može. kada kad pričamo o regrutnom centru, Njemačka se nekako dosta, ajmo ja reći, istaknula po tom pitanju. Čak smo vidjeli primjer i svjetskog prvaka u kickboksingu koji je otišao u Isil i onda kad se žele boriti za borbu, očito da nije baš mogao napustiti Isil pa su ga vratili u kop Kopčegu. Da, ovaj, eh, Ja vidim tu problem eh, da u svijetu kažu, kao u Češkoj, na primjer, eh, da se stvaraju, da se getoiziraju gradovi. Nije to da, da će se getoizirati gradovi. Ti getoizirani gradovi su već tu. Da, evo tu se Diesel, <gled> da je ispravite to je, samo, to je samo jedan dio. Svaki grad u Njemačkoj, malo veći grad, je već getoiziran. Znači vi imate dijelove u Mannheimu uh, gdje su table na turskom, vi imate u Berlinu uh, jedan grad uh, koji je maltene velik uh, ko veći od pola Zagreba je uh, Berlin Kreuzberg, uh, to je znači kompletno u turskoj ruci. Znači vi tamo ljudi hodaju po ulici u dućanima, to se priča turski, to pi, uh, piše sve na Turskom. Znači nije to da, da će to ovaj biti. Znači mi tu situaciju već imamo, a ovo što se sada doljeva na to, to je samo ovaj e, pritisak e, da to cijelo eskalira. E, onda imate te mlade e, koji, će, koji će sada doći, pričali smo malo prije o njima, e, koji e, kada će kod njih u jednom trenutku kliknuti. E to vam ide u Njemačkoj ovako, njima će kliknut u tom trenutku ako se oni osobno ne uspiju integrirati, a to će biti za njih vrlo, vrlo teško, jer dolaze iz jedne e, totalno druge e, kulturne e, baštine. Znači, oni imaju druge naravi, oni imaju drugih. Oni imaju i, i sad više ova e, izbjeglice koje dolaze iz Afrike. Ona, oni imaju drugi odnos prema radu znači ima jedna njemačka firma koja je pokušala otvoriti zastupništvo u africi di svaki dan mora tog radnika ovaj, educirati od ponovo E, sad vi takvog čovjeka e, koji jednostavno ima drugi mentalitet, on se pita zašto ja moram svaki dan raditi. E, pa su im onda smanjili plaće od mjesec dana na svaki dan da dobiju, jer nakon mjesec dana kad su dobili plaću više nisu došli dva, tri mjeseca, nego te kad im je plaća, e, ovaj, kad nisu više imali novaca za jest. E, takvi ljudi sada dolaze u jedno okruženje, i to baš u Njemačku gdje se radi, ono, stvarno se tamo radi, ovaj, ima radni, ljudi imaju tu radnu povijest od do, se radi in tu se oni ne bodo mogli integrirati. In e, tu bo prišlo do tega klika, kako smo to prije nazvali, da će ga onda u svakom kvartu imate u njemačkoj džamiju di se idu moliti muslimani. U početku je bila priča, dobro, će se iznad svake takve džamije, će se stavljati baš iz razloga terorizma, će se stavljati kamera. Onda je to krenulo po kvartu, znači samo, baš se u medijama govorilo, znači svi gdje tajne njemačke službe kažu da tamo ima potencijala iz njihovih izvora su stavili takvu kameru. Ja, nažalost, iznad svake sada takve džamije vidim jednu kameru. Znači, to je za mene znak da oni vide u svakoj takvoj džamiji, vide potencijal za takvog jednog spavača koji će kad tad klik odraditi i koji će krenuti kao u Španiji, Francuskoj i Da vidimo, iz da imaju dosta spavačica koje odlaze ajmo reći da su nekakva uloga seksualnog groblja i silnim vojnicima. Pa dobro ima toga, uh, mislim oni prisiljavaju žene, znači da dosta, dosta žene baš iz Njemačke odlazi svojevoljno. Pa, ali se i vraća, Da, ali se i vraćaju i onda i kažu sami da nisu uh, očekivali da će to tako biti, pa su oni tu to ovaj objavili. Znači ta informacija dolazi uh, kroz same te osobe koji su otišle da se bore iz uh, razloga uh, religije te ali su se vratili i onda su vidjeli jednostavno da je to jedna sasvim druga priča nego što se zamisli i to one koji su se vratili imali su sreću da se mogle vratiti. Evo primjer za druge države što se tiče imigranata riječi kancelarice Merkel da je projekt Multikulti neuspješan i mrtav. Da, interesantno je da to ona nije sada rekla. To je ona rekla prije nekoliko godina već dok ovaj problem nije postojao. Znači to je ona bila rekla u ono doba uh, uh, kada su dolazili imigranti, uh, azilanti ili već kako se to naziva u tim različitim uh, uh, nazivima iz dublje Afrike. Meni je prijatelj jedan gore koji je gore odrasao, znači on je afrikanac, on je iz Togo iz Emirata, ne iz Emirata, iz Eritreja. Uh, on je uh, kršćan i, i oni su tada izbjegli kad je bio taj rat. I on sam osobno, jednostavno ne želi imati s njima posla jer kaže to je samo teret jer oni uh, drugčije, apsolutno kulturno, drugčije razmišljaju prema svemu. On je gore odrasao u Njemačkoj, on je vrhunski radnik, vodi svoju kolonu, on je sad električar. To je samo jedan primjerak. Uh, I on kaže, oni ako dođu od vamo, oni ne dolaze uh, da bi pripomogli uh, ovom društvu, kao, uh, znači, ja sad govorim o njemačkom društvu ili o evropskom tom društvu, uh, uh, njemačka, francuska, engleska itd. Nego oni jednostavno dolaze iz tog razloga uh, uh, um, različitih brendova. Mercedes, BMW, znači oni takve stvari spominjaju. Oni ne spominjaju se integrirati u to društvo. Ja pričam sad ovim, ovima iz Afrike, a ovima iz Bliskog istoka što, na primjer, su si zakonski omogućili kroz jednog njemačkog odvjetnika koji je konvertirao u islam upravo baš vehabije. Oni su se sad omogućili zakonski da mogu širiti svoju vjeru na ulici i dijeliti svoje knjige i dijeliti svoje, svoj kuran I, i, i oni imaju naziv za, za njihovu tu knjigu. I uh, meni je bio jedan ponudio i ja sam ga pitao, uh, on je meni to sve ispričao, ja sam ga poslušao i to sve i mogu jednostavno reći da je istina uh, um, šta si bio rekao, a to je da jednostavno je došlo do tog trenutka kad sam ja to sve poslušao i pitao sam ga ok, ajmo mi ovako, uh, ti mene nećeš moći preobratiti, šta ćeš sad. Znači ja tražim pitanje od njega da li će on to tolerirati, akceptirat. On se okrenuo i otišao je. Postojila je unutarnja opasnost od strane integriranih pod građana kada Njemačka sudjeluje u nekakvim vojnim intervencijama ili okupacijama? Normalno da, normalno da postoji jer normalno kad, pogotovo kad javne medije objave da Njemačka vojska negdje ide, onda e, ovi koji su u njemačkoj znači e, koji su tamo i djeluju e, kao spavači oni normalno ovaj, ili e, djelomično postavljaju bombe ili prijete preko svojih medija preko interneta toga imate po internetu gdje oni prijete konstantno e, toga ima masu i to e, nije da oni prijete e, na, na engleskom jeziku nego na njemačkom jeziku njemački dijalekt zavisi točno se čuje iz kojeg dijela je Njemačke. Znači taj potencijal definitivno postoji i to je i znak da su oni gore i da će oni čekaju samo svoje vrijeme kad će trebati nešto pokrenuti, a ovo šta sada stiže, taj jedan dio, ja ne pričam o izbjeglicama kojima stvarno treba pomoć, znači mi pričamo o ženama i djeci kojima treba pomoć, ja pričam o onim bodybuilderama koji se vide po internetu, po slikama di se vidi ispod jakne definirana ovaj, definiran biceps šta definitivno ne dolazi od nekog gladnog čovjeka nego za to se treba steroide, steroide koštaju novaca, Znači to nije nikakva ovaj, izbjeglica nego taj ide ciljano t, t, u, u Europu na, na, po zadatku. Znači i to se mora jednostavno de, razlikovati. Evo gospodine princip Hrvatska u NATO -u, ima li to možda nekih potencijalnih problema i za nas? Pa to uvijek može postati problema. Dakle, od početka našeg sudjelovanja u međunarodnim vojnim operacijama, taj problem je problem dakle i rizika same, same profesije, dakle, naše nas kao ljudi, a isto tako i same države. Međutim, ovo sam ja htio se osvrnuti malo ovaj, na Njemačku i, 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 i Njemačku vojsku u, tom, uh, u toj međunarodnim vojnim operacijama. Dakle, kao svjedok toga mogu reći sljedeće, da sam imao priliku vidjeti kako se određene nacije, odnosno vojske, određenih nacija, kako se one ponašaju u tim međunarodnim vojnim operacijama. Dakle, imamo nacije koje se ponašaju isključivo, isključivo dakle, imperialistički, koje prema tom narodu e, gdje su došli kao gost u tu državu pomoć u miru, demokraciji i tako dalje, dakle njihov odnos prema narodu. I dakle kad to narod prepozna i kad vide taj imperializam i tu nekakvu pogled na te ljude kao ljude druge klase, drugog reda, e, onda su te nacije postanu mete. Dakle, bombaški napadi su usmjereni prema tim nacijama. E, ja mogu reći da iz vremena, dakle, prije deseta godina e, njemačka vojska nije bila na meti na meti e, terorista. Dakle, tamo govorimo o područjima gdje se, se odvijaju međunarodne vojne operacije. Zašto? Zato što je odnos njemačkih vojnika prema tim ljudima gdje su došli bio jedan normalan odnos Veći i human, human. Isto tako mogu reći da je to stvar i nas Hrvata, dakle i Hrvatske vojske koji smo tamo. Dakle, e, mislim da je e, opasnost podređenu državu koja sudjeluje u međunarodnim vojnim operacijama, proporcionalna proporcionalna odnosu te države, odnosno vojske, kako nastupa u, u državama gdje provodite međunarodne što, vojne operacije. Što nam onda govori tragedija gospodina Salopega? Pa, tragedija gospodina Salopeka nam e, govori to da je u, u, u ovom trenutku e, u, u tom, tim sukobima koje se tamo događaju i to Isilu, znači da je težnja da eskalira, da što više država bude zahvaćeno e, time, pa samim tim i nekim reakcijama na pojedine događaje. Ja mogu reći tog dana kad je objavljeno da je da su Isilovci, da su nažalost pogubili Uh, Tomislava Salopeka da su reakcije one koje sam ja primao na telefon od ljudi vojnika i tako dalje bile bolje da ih ne govorim o tome uh, znači na taj način se na taj način se i to ne bi ja to uh, tvrdio da je to isključivo zbog toga, znači svaka profesija ljudi koji se u onom prostoru nađu pa evo sad od vas prijatelja novinara, od vojnika od ljudi koji rade u određenim firmo, firmama to je rizik to je rizik posla i s tim rizikom svi odlaze, svi odlaze u te prostore. I s tim rizikom se živi ili se prođe ili se ne prođe. Ali ja ne bih neku specijalnu poruku vidio da je ona usmjerena ka Hrvatskoj e, po pitanju gospodina Salopeka. Možemo razgovarati možda o nekim drugim stvarima, ali ne bi sad ovaj jo, gospodin, djepo, govorio. Znikam, ja, mislim, ja mislim da je Salopek našao na krivo mjesto i krivo mjesto. Ja mislim da su oni bili uvjereni da je on francuz. Jer tada se ono trebalo otvoriti, ono je kanal, pa onda treba biti počasnik, gost ovoga predsjednik Francuska Olanda. Oni su željeli te veliki manifestacija i zaista povijesni događaj, željeli su ovoga minirati. Ali ja ne mislim da to bilo usmjereno protiv Hrvatsku, ni, ni, ni u najmanju ruku. A on jadan, mislim, našlo se u na krivom mjestu i to se dogodilo. A, ma evo, baš vezano za Salopeka. A, dakle, evo, Hasan je a, 2011. godine, sjeća se na takri trgu u, u Kajru, on se zatikao a, između dvije vatre. Dakle, bio je kamenovan. A, ja sam otprilike isto vrijeme se uvlačio u, u Bukureštu one one labirinte dole sa, ne znam, ulazi kod VHB i tako dalje. Ali to je naš posao. Mislim, isto kao, nažalost, ako ostanete kod kuće, onda možete biti sigurni da neće vam se ništa dogoditi. Ali ako se bavite tim nekim poslom kojim se bavite, mislim, to su so rizici posla koje... Ali ne treba stati. Mislim ne, ne, da to ne treba stati. Mm. Mislim, gledajte, ja sam opet kažem, sigurno posle ove emisije sigurno će biti nekakva reakcija na moje stavove i tako dalje, ali, ali idem dalje. Ja, ja znam, da ću jednog dana pokazati da sam u pravu i što se tiče toga idemo dalje Bitno isto napomenuti da kada političari u Hrvatskoj kažu da ali Njemačka isto prima toliko i toliko, da ali Francuska isto prima toliko i toliko, mi se ne možemo uspoređivati sa Njemačkom, nas ima ovdje 4,2 milijona, Njemaca ima 20, 82 miliona. znači to je jedna velika razlika. Njemci su već nakon drugog svjetskog rata, oni imaju tu neku mašineriju koja je uhodana primanje stranih ljubina ljudi. Znači, mi se apsolutno svima ne možemo ovaj, e, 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 izjednačiti e, da mi to lako e, shvaćamo. Mi tu nemamo nikakvo iskustvo Onda Njemačka e, imaju multi kulti, znači oni imaju taj već neki feeling za takve stvari, ali ovdje kod nas e, jedna takva velika masa sad na primjer da dođe, tu bi došlo ovaj do kulturnog šoka. Da nadopunim pitanje, politički utjecaj tog neautoktonog doseljenog stanovništva. vidimo najviše u Škotskoj, koja nije baš toliko velika i kada im dođu Poljaci u desecima i stotinama tisuća doslovno asimiliraju gradove gdje dobiju svoje gradonačelnike. I nije to, to imate primjerak, najbolji je meni primjerak u Španjolskoj gdje se u jedan grad doselilo 500 tisuća Rumuna i imaju sada svoga gradonačelnika. E, sad se vi zamislite da se doseli u, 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 negdje u Hrvatsku, e, ja sam bio nešto čuo da se hoće doseliti u Liku, ajmo reći karikirano sad u Ogulin, ono, e, useli se jedan, jedna velika količina stranih ljudi, druge kulture, drugog mentaliteta i totalno druge podloge načina života. Tu samo može doći do eskalacije ili do asimiliranja etničkog pučanstva. Znači, to je to što ja gledam i u Njemačkoj. Ja gledam u Njemačkoj Njemca, meni je njih jako žao, e, ono, ja kad uđem u fitness unutra, e, stranci galame, e, glasni su, Njemac dođe, šuti. Koda da nije kod kuće? Koda da nije kod kuće. Da, iako u smo vidjeli gospodina Mraovića, da on ima neke druge načine borbe sa simulacijom. Evo, ja, gospodin princip. Ne, ja bih se htio nadovezati na gospodina Špekara. Možda ću tu sad biti malo i, i tvrd i, i, i žestok u ovome. Međutim, one nacije, one velike nacije, koje su na određeni način sudjelovali u ovim događajima, koji su Točno. događali u Sjevernoj Africi i na Bliskom istoku, one snose odgovornost. One snose odgovornost i za te ljude koji sada dolaze na prostoru Europe. Bilo činjenjem, bilo nečinjenjem. Kad govorimo o činjenju svakako mislim na angloameričku ovaj, koaliciju koja je u to vrijeme bila, a isto tako na one koji su nečinjenjem gledali tu situaciju koja se događala dolje, oni su odgovorni za to, Hrvatska za to nije odgovorna, nije nikome ništa dužna. Mi smo od Drugog svjetskog rata drugi su nama dužni, preko 300.000 Hrvata od Blajburga nadalje je zbog Britanaca Točno. nestalo i tako dalje. I mi po tom pitanju trebamo biti uh, rigorozni. rigorozni. Međutim, međutim naravno, humanost i tako dalje. Ovo je možda izgledalo oštro, ali želim se ne samo graditi, nego reći na jednoj stvari da kao hrvatski vojnik i hrvatski časnik u Afganistanu odrađivali smo profesionalno svoje dužnosti i obaveze. Neke čak e, smo napravili korak dalje u smislu sigurnosti kako nas, tako i drugih nacija koje su sudjelovali s nama, ali smo isto tako u humanitarnim stvarima e, izlagali svoje živote kako bismo pomogli onoj djeci Afganistana i to je Hrvatska vojska i to su Hrvati. Evo, evo, gospodin Karakaš, pa samo... možete se nadograditi, pa prvo ću vas pitati, u biti prvo se vi nadograditi pa ću vas pitati pitanje. Samo da kažem da baš se ne slažem sa tvrdnjom da je Amerika kriva za arabsko proljeć i tako dalje. Jedni dakle, uh, jedni, jedni od. od, dakle, oni koji su pokušali iskoristiti sve ono što se zbjelo nakon pada Egipta, dakle Mubaraka kojim je bio vrhunski saveznik. Dakle, onda su oni pokušali srušiti Libiju, napravili su tamo kaos, pokušali se si Siriju, međuvremenu su se uključili Rusi i tako dalje, ali dobro. Evo, pitanje, sporna fotografija danas se pojavila u medijima iz 2013. E, predsjednik senatorskog odbora sad za naoružanje i bivši kandidat za predsjednika John McCain i vođa Isila al-Baghdadi. Dajte mi jedno računalo, 15 minuta, ja ću napraviti vašu fotografiju zajedno sa kim hoćete? John Kennedy. Da, inače, no, na no. tvrde Ma, da to nije Al Ma, da je Ma, Mislim, to je uopće... Korekna, ali ne da trebao. nema Al -Bagdaje. Drugo pitanje, evo, gospodin Dijab, uh, ruski okršaj protiv islamske države je također aktualna priča. Vidimo da je navodno ruska vojska došla u Siriju, gijen tu NATO. Znači priča se cijelo vrijeme da, da je NATO se bori sa Isilom, a sad su Rusi došli i praktično sami bore. Mezam. Mislim, ja mislim da čak uh, nakon godinu dana pokazalo dokaza da koalicijski napadi koje prevode, predvode se da nisu učinkoviti. I sada tu stvara jednu, jednu nevjerojatnu koaliciju, to znači s jedne strane Rusija koji već isporučila Siriju ovoga MiG-31 i koji već počeli djelovati vojnom djelovati na području Zabadanija mi imamo Egipat koji do jučer dok je bio u uh, Ovoga, Mursija, pa onda je al Sisi imao jedan tvrdi stav prema ovoga sirijskom režimu Bašar al-Asad, imamo Iran. To znači imamo mi danas te četiri, četiri zemlje koji pokušavaju u njihovom prostoru suprostaviti te terorističke e, skupine. Jer mi ne zaboravimo jednu činjenicu. Najveći broj isjelovaca i najukrutniji borci su zapravo došli sa područje Sovjetske e, Ruskog federacije. Gdje je tu al -Qaida. Pričalo se godinama o njoj, je samo jednog dana al kaida više nema, evo si Mislim mislim Oće biti neka treća za dvije, tri godine. Ne, ne mislim, mislim, ne, ne, mislim da, da, da al kaida ovoga, to, to zaista treba, treba analiza analize i dublje analize i nemamo mi zaista vremene za to. Zapravo, zapravo, Al-Baghdadi je napravio, zapravo uspira stopiti al kaida zato što oni smatra, jer on stvarao taj kalifat pod navodnicima koji svakog musliman teži od vrijeme prorok mohameda ali moramo tu povući jednu paralelu za vrijeme kalifata kad je bio prorok mohameda tada je bilo opozorenje da niti jedan koji nije musliman nije smio pasti las sa glave. To znači mi prišćamo o židovima i krišćanima. A danas u kalifatu mi vidimo što se događa. To znači ono što je želio al i stvorio, automatski ovoga, ovoga e, e, rastopio Al-Kadi. S druge strane, al je bila jedna, jedna, jedna organizacija koja je radila u ilegalu. A ovo mi vidimo stvara i, i ovoga državu i osvaja teritorije. I to malo prevlači ovoga, prevlačenje za, za mnogo radikalisti koji imaju isti ideologije. Evo je jedno pitanje. Gospodin Princip, e, hoće li budućnosti brojke imigranata dodatno eskalirati? Postoje li neke mogućnosti da se sukob još šire razviju? Vjerovatno postoje. Ja se bojim da hoće. Ja se da, bojim da hoće i da će se ovim sukobima koji se sad događaju tamo na onom prostoru Bliskog Istoka da bi se moglo dogoditi da se načelo promjene granica da se neće to više poštivati nego da će se možda krojiti granice na jedan drugi način i bojim se da to promjena tog načela tamo da ne bi se događala i negdje šire u svijetu. Sirija i Irak više nikad neće biti Tako no, ne to, to, to je definitivno. Sirija i Irak idu ka podjela i, i nema. I tu stvaraju, kako kaže kolega ovoga, to znači stvaraju teritorijalne kompaktnosti širske teritorije, sunijske teritorije, kurska teritorija. To znači i nedavno američki general izjavio da jedino rješenje za zaustavljanje krvu proliču u Iraku to, to, to podjela. To znači na, od 2003. od invazije u vođenje demokracije u Iraku, danas smo mi došli nakon ne znam stotina i stotina tisuća ili milijuni koji je spomenuo kolega Karakaš, poginuli u tom ratu. Srednje... Mi smo došli do, do zaključka da, da jedan rešenje za Irak podijelo. Da je ovo zaključak. Znači, s jedne strane imamo ISIL koji želi e, spanje područja, a s druge strane imamo Katar koji ih plaća, amerikance koji su vjerojatno u dosluhu sa Katarom, koji žele racepljivanje područja. Ali ima postoji jedna nada u naši zajedni, za kraj razgovor. Približavanje SAD-a i Iran mogla bi nešto uroditi na to podjelu, na to i dijelo svijeta. Samo da povesti, uh, Isil, koliko god to uh, grozno zvuči i tako dalje, on u ovom trenutku fantastično odgovara Zapadu, odgovara Izraelu. Dakle, sa aktivnim Isilom vi imate vezane ruke Asada i Sirije koja je da prije pet godina bila vodeća arapska vojna sila. Ko se mako im Rusi ne pomogu malo? Pa imaju dobro. Interes, dalje. zato što ima A, Dalje. Dalje. Vezan je, pa. je Hezbollah. Vezan je Iran. Vezan je sušitske snage. Stabiliziran je Izran. Sve jasno. Je. Evo danas je još jedna aktualna vijest. E, strani mediji su počeli prižati o državi za izbjeglice. Sjećamo se jedne takve države nakon drugog svjetskog rata. Je li to dobro rješenje? vrlo žestke danas Izrela, jel? Govorimo u Izrelu. Ma, mislim, danas da to... su počeli pričati i bilo je dosta po okay, mesim, A gdje bi ta bila država? Ko je to spremano odreći se, se dijela svog država da bi tamo... A, mislim, to, to malo... Mislim, to malo... je neozbiljno o tome pričati. Mislim, gdje će to biti država za izbjeglice? Mislim, Jeste mi ti ljudi živjeli na kraju. Ma da, pravi. mislim, mislim to, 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 Ma gledajte, mi sada svakog tu fantazira na neke način, ali mislim, realno očekivati ono što smo mi početak počeli pričati. Glavna meta će biti Njemačka, pa i ostali skandinavske zemlje. Ja, za kraj, zemlji. za vas pitanje, za kraj, koja su moguća rješenja sa tim valom? izbjeglica, emigranata, azilanata, kao god? Ja mislim rješenje nema i mi možemo očekivati veliki val uh, izbjeglice ovoga, ali jedino uh, sreće za Evropu može dolazak zime. Jer niko neće moći gumenim čamcima proći iz izmjera prema uh, Grk, ovoga uh, kos ovoga grčki otok i onda naravno dalje ne može dalje. Ja mislim da zima će malo, jaka zima će malo to stabilizirati i smanjiti njihov dolazak, ali opet prolići ljeto, opet ćemo imati i vrući, i, i, i prolići, i vrući, jako vrući ljeto. Gospodine ja Špekar, zadnja rečenica, e, mislite li da će Hrvatska ipak primiti tih 500, tisuća nebitno koji broj? Ja bih prvo nešto drugo rekao. Ako je svima cilj Njemačka, a mi znamo da Njemačka financira Europsku uniju, a Evropska unija funkcionira trenutno samo zato što ju Njemačka financira. A Njemačka ovo, taj e, pritisak neće moći podnijeti. E sad je moje logično razmišljanje šta će biti ako klekne e, Njemačka? Znači, ko će financirati tu Evropsku uniju? Onda ako klekne Njemačka na osnovu tog pritiska, e, da li to sad bili ovakvi ili onakvi azilanti, izbjeglice itd. Da ih sad ne nabrajam. E, možda ćemo imati će imat kalifa do zareva, ko zna. Vidit ćemo, da. Evo, pitanje Evo, je bilo... Pitanje je bilo, hoće li Hrvatska podleći, neću to nazvati pritisak jer je možda ružna riječ, ali pa ne znam da li će e, podleći, ja samo vidim da e, mainstream medije u Hrvatskoj e, navijaju definitivno e, da Hrvatska primi e, da bude socijalna, da bude ovaj, e, u tom obliku socijalna. To mene, za, za mene nema ništa sa, sa biti socijalan. Znači, e, e, ja, po meni narod je protiv toga zato što jednostavno po feelingu i po osjećaju kažu da ne može to e, e, održavati taj, taj način. Uh, vidit će, to će vrijeme pokazati da li će ili neće. Evo kao što uh, je emisija cijelo vrijeme govorila, na kraju ipak je postoji taj pod problem uh, izbjegličkog vala i evo mislim da ukoliko ovi koji najviše podržavaju određenu brojku ljudi, mislim da bi bilo nekako najsolidarnije da oni svojim primjerom za početak i udome te ljude pa će vjerojatno uh, Hrvati koji imaju uh, loše iskustva sa iseljeničkim valovima iz prošlosti, Vjerojatno će i drugi se solidarizirati pomoći prvenstveno ženama i djeci koji pomoć definitivno zaslužuju. Zahvaljujem se gostima na večerašnjoj emisiji i vidimo se sljedećeg utorka u još jednoj klopci. Laku noć.